Dobar dan svima, ja inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam donosim BMW 5-icu G30 generacije 520D model. Naravno u kombinaciji sa automatskim mjenjačem, te Sportline izvedba iz koje možemo istaknuti prednja LED svjetla, prednji parking senzor i svjetla za maglu, aluminijski set felgi, trenutno na vrlo dobrim ljetnim gumama, tonirana stražnja stakla, stražnja LED svjetla, te stražnje parking senzora. Vozilo je u poprilično dobrom stanju s obzirom na godište i kilometražu, a od oštećenja možemo istaknuti manju ogrebotinu samo na stražnjem braniku, sličnu manju ogrebotinu, odnosno od kamenčića na prednjem braniku, te oštećenje na vjetrobranskom staklu, a vozilo je inače pokriveno kasko štetem, tako da se može popraviti, nije problem. Interijer također u odličnom stanju. Sport sjedala podesiva električno u polukožnoj izvedbi. Središnji naslon za ruku naprijed i iza. Naravno vozilo pregleda na dijagnostičkim uređajem te nisu primijećeni nikakvi problemi. Sad ćemo ga i upaliti. Od ostatka opreme istaknuli bi još elektronski podesive retrovizore, ambientalno osvjetljenje, digitalni instrument ploču, kožom presvučeni multifunkcionalni volan, također grijani, dodirni ekran, naravno s navigacijom, te dvozonski automatski klima uređaj sa kontrolom grijanja sjedala. Kontroler za multimediju, te modovi vožnje se nalaze ovdje. Vrlo uredno stanje, nemamo što zamjeriti. Svi servisi su odrađeni isključivo u ovlaštenom servisu. Vozilo je danas dostupno putem Neostar platforme, naravno moguće ga financirati i putem leasinga, te dolazi obavezno na naše 6-mjesečno jamstvo. Očekujemo vas uskoro na probnoj vožnji. Hvala vam i lijepi pozdrav!